čovjek mora podnositi ezijet. Da mora podnositi ezijet. Pogotovo onaj ko se bavi davom. Pogotovo onaj ko se bavi davom. On će biti još više ezijećen. Stoga ako čovjek nije spreman da podnosi ezijet, onda će možda fesad kojeg napravi biti veći negoli masleha. Korist koju ostvari. Ako želiš da pozivaš u Allahovu dželle vala vjeru, onda se okiti ovim svojstvom. Jer gospodar dželle vala kaže u suri Al-Asr, illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqi wa tawasau bis sabr. Svaki čovjek na gubitku osim koga? Osim oni koji vjeruju i koji čine dobra djela i koji jedni drugima preporučuju istinu i koji jedni drugima preporučuju sabur. Zbog čega je gospodar dželle vala spomenuo preporučivanje sabura nakon što je spomenuo preporučivanje istine? Zbog toga što onaj ko poziva ka istini neminovno će biti ezijećen, pa ima potrebe za saburom. Pa ima potrebe za saburom. Ko želi da poziva u Allahovu dželle vala vjeru, da bude daija, pozivač na Allahovom dželle vala putu, mora se okititi ovim svojstvom da podnosi ezijet ljudi. Te da bude svjestan da su mu preteča u tome svi Allahovi vjerovjesnici na čelu sa najodabranijim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, koji je bio najviše ezijećen. Pa ko slijedi poslanika sallallahu alejhi ve selleme imaće tog udjela. Kako i na koji način taj ezijet se razlikuje? Ta etiketa se razlikuje od vremena do vremena. Ako su za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme govorili da je luđak, da je pjesnik, da je sihirbaz, da je ovo, da je ono i tako dalje, taj ezijet ostaje. Biće čovjek ezijećen, samo kako i na koji način, koja će to etiketa biti, to zavisi od vremena do vremena. Tada su bile kove etikete. Danas će biti sektaš, danas će biti vehabija, danas će biti plaćenik, danas će biti ovo ili ono i tako dalje. Nebitno. Bitno je dakle da miras poslanika ostaje, a to je ezijećenje od strane ljudi, a na čovjeku je da se pripremi i da se naoruža saburom kako bi podnio taj ezijet, jer će zato imati veliku nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže gospodar dželle ve ala, وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. A doista, onaj ko osabura i onaj ko oprosti, to je od velikih stvari, to je od visokih, odlučnih stvari. Onaj ko tako postupa, ko osabura i ko oprosti, onda kada ti se nanese ezijet, pa ti ne osaburaš, ne uzvratiš na isti način ili još na gori način, već naprotiv i oprostiš, pređeš preko toga, to je, kaže gospodar dželle vala, od odlučnih stvari koje nisu u stanju raditi osim oni koji su se istinski prihvatili Allahove dželle vala vjere. I kaže gospodar dželle vala, itfa billeti hiya ahsan. Uzvrati na najlepši način, uzvrati na bolji način. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Pa će ti onaj između koga iz tebe i njega postoji neprijateljstvo, pa će ti i on postati tvoj prisni prijatelj. Postaće tvoj prisni prijatelj.